Ciljem poticanja tolerantnih odnosa između vozača i pješaka, postaja prometne policije Karlovac danas je provodila preventivnu akciju Dan ljubaznosti u prometu. Koliko su karlovački vozači ljubazni vidjet će se nakon provedenog istraživanja, a najljubazniji će biti i nagrađeni. Pripadnici prometne jedinice mladeži danas su od 9 do 13 sati na 4 lokacije u gradu pratili koliko su ljubazni vozači. Oni su naime popisivali registracijske oznake onih vozača koji su stali pred pješačkim prelazima i propustili pješake. Ljubaznost su ocjenjivali na Korzu, Dubovcu, kod Banijanskog mosta i kod gradske tržnice. Po prvi puta na području Karlovca akcija Dan ljubaznosti u prometu. Želja nam je na ovaj način da još više pospješimo i potaknemo sve sudionike u prometu da obrate pažnju na one najugroženije, a to su pješaci. I statistike govore u prilog tome, a ponajviše u prošloj godini kada smo imali 3 smrtno stradala pješaka na području Karlovca, da je to zasigurno jedno od najugroženijih skupina. Sve što su pripadnici prometne jedinice mladeži prikupili bit će statistički obrađeno tako da ćemo doznati koliko su ljubazni karlovački vozači. Svi rezultati će se evidentirati te će se metodom slučajnog izbora odrediti 10 vozača kojima će biti dodijeljena priznanja i prigodne nagrade. Nagrade su više simbolične, grad nam je tu pripomogao sa nekim simboličnim nagradama, nešto ćemo i mi pridonijeti tome i naravno dobit će jedna lijepa priznanja koje će potpisati gradonačelnik i ja osobno. U želji i s ciljem da kulturno i ljubazno ponašanje u prometu postane dijelom naše svakodnevice, od vozača se očekuje da se zaustave ispred pješačkih prelaza i da rukom daju znak pješacima da pređu preko ceste, a pješake se potiče da vozačima zahvale naklonom glave ili osmijehom. Na ovaj način htjeli smo potaknuti građane, ovo je zapravo preventivna akcija, da vide zapravo koliko je vrlo bitno, znači, napraviti jednu kvalitetnu percepciju prema sudionicima u prometu kao što su pješaci. U karlovačkoj policiji se nadaju da će rezultati biti dobri i da će se karlovački vozači pokazati ljubaznima. Ovo je prvi puta da se ova akcija provodi, u Zagrebu se to provodi već duži niz godina. Ja se iskreno nadam da će biti više onih koji poštuju prometne propise i koji su ljubazni u prometu nego onih koji to nisu. I mi se nadamo da će Karlovčani pokazati i dokazati da su ljubazni u prometu, a tko je najljubazniji doznaćemo uoči proslave Dana grada 12. srpnja.